Prvo, IDS je u ovih 22 godine izgradio snažan, neponovljiv, najjači do sada regionalni politički, ali i ekonomski, ali i kulturni ini identitet Istre. Zahvaljujući IDS-u, zahvaljujući našoj stranci, postoje danas istarske vrijednosti koje su opće prihvaćene na našem poluotoku. Svi političke činjenice govore da svi koji se žele baviti politikom u Istri, ako želi iole imati malo povjerenja građana Istre, moraju poštivati istarske vrijednosti koje je promovirao IDS. Također, danas Istra i priznata i poznata u Europi. To je drugi element o kojem želim govoriti kada ističem dvije stvari. IDS je od svog osnivanja, nažalost, prošlo je previše godina, a Hrvatska još uvijek nije članica Europske unije, ali bit će. I evo, odmah sad se ispričavam što ću već oko 8 morati otići, jer sutra ujutro predstavljat ću IDS u Briselu, popodne predstavljat ću Istru na sjednici odbora regije u ime Hrvatske delegacije u kojoj ću sudjelovati i zastupati interese i stranačke, ali i regionalne interese Istre. To su dva velika uspjeha naše stranke. Međutim, ovih 22 godine život teče. I ako treba istaknuti još nešto, to je svakako činjenica da je ovih 22 godine IDS bio u svakom trenutku sa građanima Istre, bio zajedno, dijelio dobro i loše. I greške koje smo napravili i greške koje smo ispravljali. La krizi ođi će, ma l'Istria non si ferma. L'Istria non si ferma, soprattutto perché la vita non si può fermare, ma anche d'altra parte perché c'è un partito che si chiama Dieta Democratica Istriana. E questo un segnale molto chiaro a tutti i nostri amici politici e anche quelli che non lo sono. I želim se zahvaliti kolegama iz naših koalicijskih stranaka na nivou Istre, iz SDP-a i HNS-a koji su zajedno s nama ovdje. Želim se zahvaliti drugim prijateljima koji su htjeli biti s nama večeras, jer važno nam je da su zajedno s nama, da podijele malo i trenutke zadovoljstva koje je naravno nakon 22 godine postojanja IDS-a. I kao što me danas podsjetila ovdje jedna draga kolegica, novinarka, rekla je, pa zar se ne sjećaš da su samo nakon par mjeseci osnivanja ili godinu dvije djelovanja svi govorili jedna regionalna stranka kao IDS neće imati perspektive više od nekoliko godina. Dogodilo se da smo 22 godine zajedno, da 22 godine nosimo odgovornost za političko djelovanje Istre i da ćemo sigurno to činiti i u buduće. Ovom prilikom želim se zahvaliti našim osnivačima. Nažalost, nekih od njih više nema sa nama. Neki su promijenili političke boje, ali to je dio demokracije. Ali želim se ovdje javno zahvaliti osnivačima stranke, želim se zahvaliti onima koji su i došli večeras ovdje, koji su pokrenuli IDS u raznim podružnicama. Bez njih pitanje je kako bi i što bi bilo i da li bi jedna nova generacija koja je tada, negdje 1991. preuzela vođenje stranke i većina nas smo još uvijek zajedno u vodstvu stranke. Od tada do danas smo puno toga učinili zajedno. Ponavljam, da nije bilo onih koji su pokrenuli IDS, ni nas ovdje vjerojatno večeras bilo ne bi. Htio bih se zahvaliti i našim partnerima i prijateljima iz Unione Italijana, kojega ovdje predstavlja gospodin Tremul, Maurizio Grazie per il tuo arrivo stasera. Siamo sempre rimasti amici, abbiamo lavorato fortemente insieme. Voglio salutare anche il vostro presidente Radin, che purtroppo non è potuto venire, ma sono convinto che l'Unione e la Dieta andrà avanti insieme, passo per passo, ma sicuramente sempre insieme anche nel prossimo futuro. Dame e Gospodo, signore e signori, IDS danas, sutra, preksutra počinje sa pripremama za sljedeće izbore.
Lokalni izbori su za godinu i nešto dana, međutim, želimo li temeljito, ozbiljno, kvalitetno, odgovorno pripremiti se za te izbore, vrijeme je da počnemo to sada. Prvenstveno u sredinama gdje nismo dobro prošli na prošlim izborima, ali i u onim sredinama gdje smo dobro prošli u svakom slučaju. Vrijeme je i za nove ljude. Vrijeme je da neki od nas polako počnu razmišljati da mjesta koje imaju počnu ustupati drugima. To je nešto što je naprosto generacijski potrebno učiniti i reći. Želim također danas ovdje vrlo jasno reći. Očekujemo puno od Vlade Republike Hrvatske. Drago mi je da je Veljko, evo na sat vremena, skočio iz Zagreba ovdje, jer znam kakav je to život, kakav je život biti ministar. Veljko, hvala ti što si ipak našao vremena i došao biti sa svojom strankom. Važno je što si u vladi, važno je što zastupaš naše interese i važno je ono što će se narednih mjeseci, godinu dana, dvije do lokalnih izbora dešavati. Rekao sam Zoranu, našem premijeru, Zorane, od tebe ne očekujemo puno. Od tebe očekujemo sve. Jer od te vlade napokon danas IDS, Istra ima pravo očekivati sve. I to je ono što je naša poruka i večeras ovdje iz ovog Molindrije, iz ovog Poreča. Želim na kraju još jednom se svim članicama i članovima, simpatizerima i simpatizerkama zahvaliti na velikoj podršci koju uživa ovo predsjedništvo u stranci, zahvaliti se svim našim saborskim zastupnicima na onome što čine u promociji Istre i političkog djelovanja IDS-a, zahvaliti se našim gradonačelnicima i načelnicima koji čvrsto drže općine u kojima, uvjeren sam, imaju šanse uglavnom svi za još neke mandate u budućnosti, ali svakako želim vjerovati i u naše šanse i u onim općinama i u gradovima u kojima danas nismo u stanju upravljati jer su građani odlučili drukčije. IDS je spreman i dalje voditi Istru. To je poruka koju želim potpuno jasno poslati večeras iz ove dvorane. IDS je spreman i narednih mandata i narednih godina voditi Istru na dobrobit naših građana kao što smo to radili ovih 22 godine. Hvala vam lipa i živjeli.